Dobar dan, dragi moji. Danas ću praviti jednu tortu sa malinama i sa ovim, znači, tezovim kolačićima, odnosno, marshmallow. Prvo ćemo izraditi biskvit. Prvo ćemo izraditi jaje sa šećerom i vanilin šećerom. Postepeno ćemo dodavati mlijeko. Možete koristiti umjesto mlijeka jogurt i dodat ću ulje. Kada to izradim, lagano ću dodavati, znači, brašno i mutiti ću sa kuhačom, špatulicom ili s čim god, čisto da vam, znači, brašno ne padne dolje. Znači, nemojte brzo i nemojte mikserom jer neće biti dobro. I sada lagano ću dodati brašno sa praškom za pecivom. To sam možda zaboravila napomenuti, ali uvijek, znači, u opisu videa imaju svi sastojci. Uvijek provjerim da ne bi nešto zaboravila. Ja ću dodati ovdje još kakao, čisto da mi bude tamniji biskvit. Sad nakon što smo ispekli biskvit, sada ćemo raditi, znači, fil. Potrebni smo, sljezovi kolačići, pjenasti bomboni i mlijeko. I stavimo unutra. Bitno je, znači, da se to zagrije dovoljno da se otopi, ali da nije, znači, do vrenja. Čak i ako se nisu svi bombončići otopili, to je dovoljno toplo uz miješanje da se, znači, otopi do kraja. Znači, fil nam se ohladio. Znači, sad je gušći kak se ohladio, s tim da meni, recimo, ima okus poput nekog rijeđeg fila skuhanog od gustina. Meni je vrlo, vrlo super, odličan je. Izradila sam šlag i sad ću to, znači, promiješati. Evo, i ja ću dodati malo malina unutra. Mi se slučajno ne bi krema izlala van. Ona bude, krema bude dosta čvrsta, međutim treba odstojati u frižideru. Evo. Nakon što sam stavila i drugi biskvit, sad ću preostalu kremu staviti, odnosno fil.
To je znači naša torta, sada ju idem staviti u frižider na hlađenje, barem jedno 2-3 sata prije konzumacije.